Hvala. Tako malo se sve zajedno. Pozivamo vas na prosvjed u subotu na Markov trg. U 11 sati bilo bi nam drago da dođete. Tražimo izbore. Naravno, puno vas protiv imenovanja tu će izbora. Hvala. Hvala. Akciju sa našim volonterima stranačkim koji imaju puteve diljem grada, dijelimo letke građanima, pozivamo ih na prosvjed. Volonteri isto nam daju povratne informacije s terena, velika većina građana već zna za prosvjed, govore da će doći na prosvjed, naravno da ima i oni koji ne ili koji ne žele uzeti letak, ali su zaista u manjini i za sada nam su povratne informacije jako dobre, tako da evo, nadamo se gromoglasno prosvjed. Ja se nadam da hoće, naravno, i još jednom koristim ovu priliku da pozovem sve, bez obzira na političku pripadnost, bez obzira na vrijednosti koje zastupaju, ja duboko vjerujem da najveći dio građana ove zemlje je protiv korupcije, da je protiv ovakvog klijentelističkog modela upravljanja zemljom i apsolutno sam sigurna da ne vide Hrvatsku da ide putem Mađarske ili Srbije i zbog toga ih pozivam da dođu na prosvjed i da tražimo izbore od njih. Znači, u tome je važnost cijelog prosvjeda? U tome je važnost cijelog prosvjeda. Dakle, da, ne želimo skliznuti u Orbanovštinu, niti u Vučićevštinu. Ja? To nije put koji smo mi izabrali, to nije put kojim Hrvatska želi ići. I želim napomenuti da je takvih trenutaka u zadnjih 25 godina već bilo. Kada je neko prešao crtu, kada su građani osjetili, e sad, to više nije zemlja za koju mi stojimo. Dakle, to nisu institucije iza koje mi možemo stati, to nije put iza kojeg želimo stati, želimo se vratiti na pravi put. I to se dogodilo nekoliko puta i zaista je zanimljivo da u Hrvatskoj ljudi mogu jako dugo trpe, ali kad se pređe crta, onda itekako pokažu što misle. Tako da bi Plenković mogao završiti jednako kao što je završio Karamarko.